Nešto dalje, otok Budikovac, bistro more i usidrene jahte svjedoče da je to pravo mjesto za ljubitelje takve vrste odmora. No, iznenađenje. Ljetnim vrućinama usprkos, na otoku se priprema zemlja za sadnju vinograda. Tu se plavac uzgaja još od antičkih vremena, ali u našim vremenima vinogradi su zapušteni i propali. Srećom, na Visu su pronađeni trsovi plavca s Budikovca, pa će ih se sada vratiti na matični otočić, jer se prije nekoliko desetljeća plavac Budikovca redovito odvajao od drugoga vina. I posebno spremao u hrastove bačve i proizvodila su se najbolje kapljice, koje su opet posebnim kanalima išle na najbolje stolove. U toku je adaptacija i nekretnina koje su isto tako pod vinogradarem s kojima on raspolaže radi udovoljavanja onim propisima koji kažu da se vino mora raditi tamo gdje se i grožđe proizvodi. Posebnost otoka Budikovca je Andro Slavić, koji osobnom iskaznicom pokazuje i dokazuje da je i službeno on tu jedini stanovnik. Nekad pomorski kapetan, danas zaljubljenik u otočić i morske delicije. Kažu da su upravo mnogi od njegovih recepata uvršteni u gurmanske vodiče hrvatskoga Jadrana. Treba li uopće reći da smo se i sami u to uvjerili? Sve ovdje lijepo. Vi vale, more, čisto kurenat. Ovdje ima voda, ovce, salbuna, rekao sam prije kurenta, mora i... Evo, polu golih još. Dobro je ovo, samo neka ih puno ne dolazi. Kokoša ima. Šta još ima? Šta još ima? Dobre spize. A ne smijem puno govoriti. Ne smijem puno govoriti. Stoga ćemo se i mi priključiti viškom i razmišljanju da se turistima ne treba odjednom baš sve pokazati, jer kako će se onda vratiti? O Visu više ni riječi. Naravno, do iduće prigode.